smogao snage i volje doći danas u 12 sati po ovakvom vremenu i biti nazočan na ovom književnom događaju. Ali naša autorica zaslužuje i takav napor. Pitam se, započinjući današnje predstavljanje najnovije knjige naše velike hrvatske književnice, je li naš, nažalost, odnedavno pokojni kolega pater Ivan Golub u svojoj u svakom pogledu velikoj autobiografskoj knjizi pod naslovom Običan čovjek sam za sebe ustvrdio da je njegova bibliografija u stvari njegova biografija, ili je tu misao prosudio ne samo za svoj slučaj, nego i za još poneke književnike, istina rijetke, kojima se ovaj duboki smisao može vezati uz ime i djelo. Nema nikakve sumnje da među takve kojima duh i ruka nikada ne miruje, možemo s radošću i poštovanjem ubrojiti i našu današnju gošću i moju dragu prijateljicu, zaslužnu, što nikada neće izblijedjeti, ključni događaji, ličnosti i povijest koji su oblikovali naše vrijeme, pa i nas same. Ne usuđujem se ustvrditi koja je ovo po redu Nevenkina knjiga, no svakako je premašila broj 40. A ako se pritom zna o čemu je sve pisala i oko čijih je sve sudbina ispreplela svoj literarni zlatovez, onda je ona početna Golubova misao da je njezina bibliografija ujedno i njezina biografija u ovom slučaju navedena s punim pokrićem. Nastojat ću u svom uvodnom tekstu o književnici Nevenki Nekić, našoj poštovanoj današnjoj publici, ne oduzeti previše vremena od više nego zanimljivog govora o središnjoj temi koja nas je danas okupila, a to je analiza njezine najnovije knjige pod dosjetljivim i višesmislenim naslovom S udbonosni patuljak. Skrojenim od, rekla bih, dviju preteških riječi, a to su sudba ili sudbina i udba, a ovu drugu ne moram pobliže opisivati, bilo bi bolje reći da je ona sve nas opisala ili otpisala, ili barem htjela to učiniti do kraja i temeljito. Pokušat ću stoga što je zgrovitije i jednostavnije izložiti barem dio tematskog opusa stvaralačkog rada, namjerno ne navodim književnog, jer je naša autorica ne samo književnica, nego i slikarica, ali i zapažena scenaristica i urednica stotinjak TV ostvarenja i dokumentarnih filmova. Svemu tome treba pridodati njezine političke, aktivističke i analitičke tekstove, otvorena svjetonazorskog i političkog angažmana, koje redovno pratimo na portalu HKV-a, Katoličkom radiju, a u novije vrijeme, Bogu hvala, i na TV Laudato. No, vratimo se književnosti i upitajmo se o čemu je, dakle, naša uvažena autorica pisala i što je smatrala toliko važnim, neštedimice trošeći svoje fizičke snage, natječući se s nevoljama života, dužnostima supruge i majke, nezaboravne i omiljene profesorice Nadbiskupske gimnazije u kojoj je odgojila impozantnu vrstu istaknutih javnih djelatnika, pa i nekoliko naših katoličkih biskupa. Čovjek se mora upitati kako je to uspjela, tim više što svi koji su pročitali njezinu memoarsku knjigu Moja dva stoljeća znaju da život nije mazio ni nju, ni njezinu širu obitelj, i to u nekoliko generacija. No, mudri ljudi znaju da ne treba tražiti odgovor tamo gdje je gospodin obilato nadario dušu koja mu se čitav život s nepomućenom vjerom obraćala. Iz takve duše tekstovi su se u slapovima slijevali u ruku koja je pisala, grabeći tu milost kao čistu vodu sa izvora.
Ako se formalistički upitamo što je tu dušu boljelo, zaokupljalo i poticalo, onda treba reći da je Nevenka nakon svoje prve pripovjetke Jedan dan jednog običnog čovjeka ušla na velika vrata u gotovo sve rodove, tehnike, pa i većinu stilova književnoga, ali i znanstvenoga izričaja. Daleko bi nas vremenski odvelo kad bih ovu svoju tvrdnju dokazivala nebrojenim naslovima, godinama izdanja, časopisima u kojima je surađivala, kritikama i nagradama. Jednostavno rečeno, iza nje je čitava jedna biblioteka pripovjedaka, romana, povijesnih tekstova, pjesničkih zbirki, kronika, zapisa, biografija značajnika iz raznih oblasti života.